Gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine ministre, zastupnici i zastupnici. Vrlo iscrpno su dva prethodnika rekla one aspekte koji jesu zaista i svi stoje tako kako su izrečeni i sve činjenice koje su iznijeli su ih vrlo stručno i kvalitetno. Pa se ja neću ponavljati o tim aspektima koje su oni iznijeli, ja ću reći još nešto izvan toga što mislim da bi ovdje vrijedilo spomenuti u ovoj raspravi. Mi kao klub izražavamo žaljenje zbog hitnosti postupka jer vjerujemo da za nas određene stvari u ovom prijedlogu zakona neće biti prihvatljive, a vjerujem da bi u dva čitanja, s obzirom da ovo i nije nešto što se mora hitno dogoditi, da bi možda bilo vremena da te određene stvari zapravo usuglasimo i izmijenimo. Svjesni smo toga da je dobar dio ovog zakona zapravo praktički u dobroj mjeri prepisan i samo prenesen iz Direktive 2009/128 EZ Europskog parlamenta. I dakle većina tih odredbi je praktički prenesena u ovaj zakon iz te direktive. No postoje neke stvari koje smo mi dodatno i u ovaj prijedlog zakona unijeli sami, a za koje mi smatramo da nisu dobre, da nisu korisne. Dakle, da krenem od kraja. U provedbenom smislu ovaj zakon će biti reguliran pravilnikom. Mi sad imamo na snazi jedan pravilnik o izmjenama i dopunama Pravilnika o visini naknada i načinu raspodjele sredstava u postupku registracije sredstava za zaštitu bilja, ocjene aktivnih tvari, izdavanja dozvola za sredstva za zaštitu bilja. On je zadnji put mijenjan u 3. mjesecu prošle godine i sad će se valjda, pretpostavljam, donositi još novi pravilnik u koji bi se ugradilo odredbe iz ovog zakona. Što vidimo kao problem? Jedan od problema je svakako opseg edukacije koji je predviđen ovim zakonom koji treba provesti. Mi u Republici Hrvatskoj imamo registrirano trenutno oko 192 tisuće OPG-a. Uzmimo u obzir da samo jedna osoba iz tog OPG-a, ovim zakonom ih obvezujemo da moraju proći, ukoliko misle koristiti profesionalno, a pretpostavljamo da ti OPG-i postoje zato što obavljaju neku profesionalnu djelatnost poljoprivrede, da 190 tisuća ljudi u ovom trenutku bi trebalo proći osnovnu i dopunsku izobrazbu, polaganje ispita i dobiti iskaznicu kako bi mogli kupovati pesticide u zato predviđenim trgovinama za profesionalnu uporabu. Znači oni bi trebali postati profesionalni korisnici. Ajde recimo neki bude 150 tisuća, no možda u onim OPG-ima naravno gdje ima više profesionalnih korisnika ili osoba bit će i znatno veći broj. Ministar nije iznio o kojem broju mi uopće mislimo ljudi da ćemo ih sada uvesti u tu edukaciju, ali ja vjerujem da bi se taj broj trebao kretati oko 150 tisuća. Cijena tog tečaja prema sadašnjoj cijeni Ministarstva poljoprivrede sa polaganjem ispita i izdavanjem iskaznice stoji 1000 kuna, znači pojedinačno tečaja. Za osnovnu izobrazbu, dopunsku izobrazbu, ispit, osnovna izobrazba 600 kuna, dopunska izobrazba 300, polaganje ispita 50, izdavanje iskaznice 40, znači 990 kuna. Ne znam da li će te cijene ostati takve kakve su sada, no pretpostavljam da će ostati. Puta 150 tisuća polaznika koje planiramo da ćemo izeducirati za profesionalno korištenje pesticida, to je red veličine ukupne mase oko 150 milijuna kuna koje mi kao država mislimo u relativno kratkom vremenu izvući iz džepa naših poljoprivrednika. Koliko će oni platiti tu iskaznicu za profesionalno uporabu pesticida i kome će ići ta sredstva, tih 150 milijuna kuna, koliko će te edukacije koštati? Ići će privatnim učilištima, profesorima, osobama koje će provoditi edukaciju, a onome kome neće ići Hrvatskoj državi. Dakle, mi prepuštamo provođenje ove edukacije. Edukatori će ići preko ministarstva, ali provedbu edukacije će zapravo provesti
veleučilišta, razne ustanove, razne institucije, razni ljudi. Jedino RH nije sposobna primjerice preko Poljoprivredno-savjetodavne službe, Poljoprivredno-savjetodavna služba ostaje nadležna jedino za izdati iskaznicu. Pa zar mi sami sebe toliko podcjenjujemo da mi možemo jedino napraviti program i nakon toga izdati iskaznicu? Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je naravno i pitanje cijene provedbe te edukacije. Predavači koji predaju u ovom trenutku plaćaju se 120 kuna bruto po satu, 45 minuta je satnica. Mi mislimo da je to puno i da se te cijene mogu smanjiti i da te tečajeve treba normirati da budu jeftiniji i da ih provodi Poljoprivredno-savjetodavna služba, a ne da budu skupi, da opterete poljoprivrednike i još da na kraju zapravo sredstva završavaju, da naši poljoprivrednici financiraju privatne ustanove, institucije u velikoj masi koje sad moraju provesti ogroman broj tih tečajeva. Dakle, htio sam reći a naravno to će se urediti u nastavku pravilnikom koji donosi ministarstvo na koji mi nemamo utjecaj i zato koristim ovu priliku da zapravo skrenem pažnju na ovu stvar. Jer tu više nije sad samo riječ o tečajevima koji će se provesti za one osobe koje prodaju, sudjeluju u lancu vele, maloprodaje ili primjene, već se odnosi zapravo na sve profesionalne korisnike koji sada moraju proći tu osnovnu edukaciju. I u tom kontekstu mislimo da je to još jedan zapravo i dodatni parafiskalni namet na samu cijenu poljoprivrednog proizvoda kao i svaki drugi. Je skupo, dakle 1000 kuna. I na kraju Hrvatska država to prepušta nekom privatnom sektoru da to sve zajedno provede, a država mu zapravo samo stvara servis i normu. Umjesto da ona bude ta koja će to primjerice preko Poljoprivredno-savjetodavne službe provesti. Također, kad je riječ o prekršajnim odredbama, i sama uredba ne govori o iznosima prekršajnih odredbi već upućuje na to da bi one trebale biti sukladne težini prekršaja i što je zaista razumno. No, kada čovjek radi na traktoru koji ima iskaznicu da može profesionalno koristiti pesticide, ali nema vremena otići s traktora i kaže ženi, napiše na list papira otiđi molim te i kupi 1-2 pesticida nekog, ona će doći u trgovinu i ukoliko je taj prodavač to da, tada su kazne sljedeće. Minimalna kazna za pravnu osobu za tu trgovinu je 50 000 kuna. Znači kazna je 50 do 100 000 kuna za pravnu osobu. Uz to će odgovorna osoba u pravnoj osobi platiti između 3 i 10 000 kuna i konačno fizička osoba između 2 i 15. Dakle, moramo malo razmisliti imamo mi tu cijeli niz zakona koji se događaju, imamo kaznene odredbe i moramo zapravo razmisliti malo o težini prekršaja i o iznosu novčane kazne koju propisujemo. Mi mislimo da su iznosi novčanih kazna nesrazmjerno visoki predviđenoj težini prijestupa, prekršaja ili ne znam čega. I da su u članku 32 i u članku 33 da je trebalo predvidjeti niže iznose novčanih kazni, ne ulazeći uopće sadržajno u stavke. To su jednostavno previsoke kazne. Budimo realni, to nije srazmjerno težini prekršaja. Također imamo u Republici Hrvatskoj, ja ne znam koliko, ali jako velik broj ljudi koji rade jedan posao, a u životu imaju još hektar, 2, 3, 4 voćnjaka. Ja živim u jednom takvom kraju i tu praktički svaki drugi čovjek ima poneki hektar voćnjaka. U kojoj kategoriji korisnika pripadaju ti ljudi? Pretpostavljam da će se oni moći ući u kategoriju profesionalnih korisnika. Pretpostavljam. Jer kad je riječ o ovoj neprofesionalnoj amaterskoj kategoriji korisnika, oni zapravo kupuju manje-više iste te pesticide, samo već razrijeđene. Dakle,
Jedina je razlika što vi mogu kupiti jeftinije pesticide koji su nerazrijeđeni i oni koštaju manje po litri, a ovi amaterski korisnici oni će morati platiti skuplje, zapravo isti taj pesticid samo koji će biti razrijeđen u nekoj količini pa ga on neće morati razrjeđivati. Nisu to ne znam kakvi različiti pesticidi, to su de facto manje-više isti proizvodi. Evo, ovo su dvije. Također još jedna stavka, to je pitanje internet prodaje pesticida. Mi u Republici Hrvatskoj nemamo razvijen internet prodaju pesticida, no internet prodaja pesticida nije ništa neuobičajeno u zapadnoj Europi. Uredba također predviđa mogućnost internet prodaje pesticida. Nisam siguran da smo mi zakonom internetsku prodaju pesticida omogućili. Jer ne zaboravimo da smo mi tržište radi čega bi nekome u Republici Hrvatskoj bilo zabranjeno da bilo gdje u okviru Europske unije internetom kupi pesticid. I kako će ga kupiti ili nekom iz Europske unije kako će ga kupiti u Republici Hrvatskoj. Ja se nadam da je to omogućeno, odnosno da odredbe ovog zakona to neće omogućiti. Evo, zbog ovog što sam sada rekao mi kao klub nećemo biti suglasni s ovim prijedlogom zakona. I posljednja replika, Goran Marić. Hvala lijepa. Kolega Đurović, pa kako će država organizirati edukaciju kad nema dovoljno agencije? Trebamo najprije osnovati koju agenciju da bismo mogli imati mjesto edukacije. Kako će poljoprivredna savjetodavna služba organizirati to što vi tražite kad ima samo 226 zaposlenih? Nemoguće. Pa lakše je nek oni i dalje rade ono što ne rade, a neka drugi naprave ono što bi oni trebali i zato dobiju novac. To je najlakše tako na račun države, privatnike uvijek dobro hraniti. Ali nažalost hrvatski narod se nekvalitetno hrani. Mi uvozimo hranu i to najnekvalitetniju na svijetu i plaćamo najskuplju. Mi hranom umjesto da hranimo čovjeka, mi ubijamo čovjeka. I zato je važna zdrava hrana i važna je uporaba pesticida. Ali nešto ću i kazati što unaprijed kažem da mi je žao što to moram sad ovdje kazati. Mislio sam da predstavnik Vlade želi praktično demonstrirati upotrebu pesticida pa je poveo pomoćnika koji se tako na neki način i odjenjuju kao da će to raditi, samo nema još zaštitne maske i kacige. Gospodine ministre, ovo je Hrvatski sabor i mislim da niste trebali dopustiti svom pomoćniku da takav dođe u Hrvatski sabor jer ne uklapa se u kodeks ponašanja u Hrvatskom saboru, uobičajeni kodeks. Kolega Marić. To je moje mišljenje. Imam pravo Čekajte malo, vi možete imati svoje mišljenje, ali ga ne možete iznositi u replici Đuroviću. Jer se tiče ovoga. Ne tiče se ovoga. Ne tiče se ovoga. Tiče se ovoga. Pa nemojte da vam se ljudi smiju da ne znate Poslovnik pročitati. Zamislite da svi tako dođemo. I još predlagatelj zakona žvače. A zamislite da svi raspravljaju ovako kao vi. Da se jave za repliku pa govore o nečem 15. Pa gdje bismo onda došli? Pa to je 79, a ne 15. To nema veze sa ovim što je govorio Đurović i ovo uopće nije replika. I vaše ponašanje odudara od običajnog ponašanja u Saboru. Odgovor na repliku, kolega Đurović, izvolite. Da, ja ću se samo na prvi dio referirati ovoga. Dakle, što se tiče, ja mislim zaista da mi moramo, mi imamo jedno bujanje nekontroliranih odnosa između države, agencija i privatnog sektora. Nije ovo nikakav krucijalni primjer, ovo je samo slika zapravo odnosa koje mi stvaramo. Država se praktički izvlači od svoje odgovornosti da nešto provodi i prebacuje to u raznim oblicima na neki privatni sektor i u ovom slučaju ja vjerujem da bi ljudi u poljoprivrednoj savjetodavnoj službi te tečajeve provodili bez problema, da bi oni mogli dodatno zaraditi, primjerice u popodnevnim satima, da bi cijena mogla biti upola niža
i da bi to zapravo moglo biti i država da bi bolje zaradila, da bi to zapravo moglo biti na korist i države i hrvatskih građana. Hvala.